Dobar dan. Prije svega hvala novinarkama i novinarima koji su došli na današnju konferenciju za medije. Mi smo današnju konferenciju sazvali kako bismo zatražili da Hrvatska izađe iz štetnog ugovora o energetskoj povelji i tako se pridruži čitavom nizu zemalja Europske unije koji su prethodnih tjedana jedna za drugom tražila izlazak iz ove štetne povelje, a o kojoj u Hrvatskoj nismo čuli gotovo ništa. Riječ je dakle o izrazito štetnom sporazumu i to štetan je za svaku državu koja želi provoditi samostalnu energetsku politiku i koja želi provoditi klimatsku politiku, odnosno politiku ispoštivanja pariškog sporazuma i pariških klimatskih ciljeva. Prema tom ugovoru, dakle, on se koristi u posljednjih nekoliko godina da bi kompanije koje prodaju i proizvode fosilna goriva tužile samostalne države u ime odštete, odnosno zaštite svojih ulaganja, jer te iste države provode svoje klimatske politike i prelaze zapravo na obnovljive izvore energije, čime ove kompanije smatraju da su im ugrožena ulaganja. Poznato je, vjerojatno ste čuli za multimilijonske tužbe, kojih je posljednjih godina sve više i više, koji su pretrpjele brojne europske države, a mogu reći neke koji su možda nama poznatije. Primjerice, možda znate da je u slučaju Slovenije jedna kompanija, kada je Slovenija donijela mjere protiv frackinga, tužila Sloveniju u ime zaštite svojih ulaganja na 120 milijuna dolara. Isto tako, Nizozemsku je tužila jedna kompanija, jer je Nizozemska, dakle, privatna energetska kompanija, jer je Nizozemska najavila postepeni prelazak sa elektrana na ugljen. Međutim, isto tako je Hrvatska i sama pretrpjela štete ovog ugovora. Nama su poznate barem dvije tužbe. Najpoznatija je, dakle, tužba u slučaju MOL-a, s krajem prosinca 2013. odnosno 2014. godine, kada je MOL upravo, dakle upravo na račun ugovora o energetskoj povelji tužio Hrvatsku i na račun toga od arbitražnog suda dobio 184 milijuna dolara odštete plus naravno zatezne kamate. Neslužbeno se doznaje da je zapravo novi postupak na arbitražnom sudu opet na temelju ove iste povelje, čime zapravo stvarno nije jasno zašto se Hrvatska nije oglasila uopće o svom stavu o ovoj povelji iz kojeg izlaze brojne europske zemlje. Reći ću samo da nam je poznat još jedan slučaj gdje je nizozemska kompanija također tužila Hrvatsku na ime ovog ugovora, a to ćete vidjeti i u prošlogodišnjem izvješću DORH-a. Dakle, mi tražimo da se Hrvatska izjasni o ovom pitanju i tražimo da izađe iz ovog štetnog sporazuma koji, kako smo rekli, šteti Hrvatskoj i zbog tužbi MOL-a i zbog drugih potencijalnih tužbi. Šteti Hrvatskoj da ima samostalnu energetsku politiku i da provodi svoju klimatsku politiku. O tome će nešto više još reći kolegica Benčić.